Ono što je zasigurno kada je riječ o formiranju gradskog vijeća Tuzla koje čini 31 vijećnik, jeste da stranke koje su dobile više mandata neće moći formirati većinu. Njima će se morati prikloniti stranke sa manje mandata, tako da će u ovom slučaju zapravo stranke sa manjim brojem glasova odlučiti ko će biti većina u naredne 4 godine. Stranački razgovori oko formiranja koalicija već su počeli. U SDP-u, koji će imati 11 vijećnika, navode da razgovore sigurno neće voditi sa SDA, SBB-om i HDZ-om. Mi kao stranka pobjednica, relativna pobjednica ovih izbora, smo pokrenuli aktivnosti razgovora sa našim potencijalnim političkim partnerima i ti razgovori idu, što se mene tiče, u sasvim normalnom i korektnom tonu i toku, i mislim da ćemo vrlo brzo imati konkretne rezultate tih razgovora i obavijesti javnost. BOS već zna s kim će koalirati. Navodi da svoju politiku neće mijenjati. BOS je dobio 2 mandata, dakle imamo koliko smo imali u prošlom sazivu. Tada smo bili u parlamentarnoj većini sa SDP-om. Ponovo ćemo biti, dakle, u parlamentarnoj većini. Treba će još jedna politička stranka. Ono što je bitno ovim izborima jeste da grad je odbranjen, jer evo, nacionalistička koalicija prezentirala je kandidata koji se ponosio SS oficirom, što je nedopustivo za grad Tuzlu koji je antifašistički, multikulturalan. I grad je trebao moguće biti doći u poziciju da bude kao Mostar. Demokratska fronta po prvi put je u gradskom vijeću Tuzla i to sa 2 mandata. I oni znaju s kim neće definitivno koalirati. Mi imamo odluku predsjedništva da ne možemo koalirati sa SDA, HDZ-om i SBB-om i s tim političkim subjektima nećemo ni razgovarati. Sa ostalim političkim subjektima ćemo razgovarati, međutim Demokratska fronta će koalirati samo u interesu građana Tuzle, a ne pod svaku cijenu. SDA očekivala je povećanje broja mandata, no ostali su na istom nivou te će u sastavu gradskog vijeća Tuzla imati 6 mandata. Kategorični su kada je riječ o koaliranju. Teoretski možemo napraviti većinu, ali ona ne zavisi od stranke Demokratske akcije, dakle koalicija SDA, SBB, HDZ otprilike je neupitna. Sada je na alternativi da se opredijeli. Dakle, da li će krenuti sa SDP-om i ostalim strankama ili će sa SDA-om, SBB-om i HDZ-om napraviti većinu i neku vrstu protuteže ovom gradonačelniku, ovoj izvršnoj vlasti s čijim radom smo mi svi nezadovoljni. U SBB-u, koji će imati 4 vijećnika u gradskom vijeću Tuzla, navode da poštuju odluke predsjedništva i da je neupitna koalicija sa SDA i HDZ-om, ali je SDP taj koji treba praviti koaliciju. SDP taj koji je pobjedio i treba da pravi koaliciju. Ukoliko ne bude mogao napraviti, sigurno da ove 3 stranke SDA, SBB i HDZ će obaviti razgovor sa ostalim strankama, ako ne budu, kažem, oni htjeli da napravi koaliciju sa SDP-om. Znači, što se tiče HDZ-a, SBB-a i SDA, ta priča je čvrsta. HDZ, koji će u gradskom vijeću Tuzla imati 2 vijećnika i koji je bio u koaliciji sa SDA i SBB-om, sada je otvoren za razgovore i sa drugim političkim partijama, a sve u cilju da se, kako kažu, riješi ključni problemi građana Tuzle. Mi smo otvoreni za razgovore, razgovarat ćemo sa svima. Dakle, nama je u interesu ovdje pokušati štititi i popraviti poziciju prvenstveno Hrvata grada Tuzle, ali i općenito svih građana ovoga grada. Mislim da smo u svemu proteklom periodu bili kooperativan partner i očekujem da ćemo u tom pravcu djelovati i naredne 4 godine. Mandat u vijeću dobio je i Nedžad Jusić, nezavisni kandidat ispred nacionalnih manjina. Jusić navodi da ni u kakvu koaliciju neće ulaziti ukoliko ne bude konkretnih rješenja i ne budu se zalagali za one koji su mu dali povjerenje. Ja sam otvoren za sve opcije, odnosno za sve političke subjekte koji su ušli u gradskom vijeću na pregovorima kako u narednom periodu zajedno da radimo i da sarađujemo kako bi učinili dobrobit za građane Tuzle, a samim tim i za pripadnike nacionalnih manjina, odnosno i za Rome. Dosadašnja i pozicija i opozicija puno očekuju od tuzlanske alternative. U istoj navodi da su već imali razgovore sa SDP-om na kojima je više bilo riječi o proteklom radu u gradskom vijeću i da su se postavili principi od kojih se neće odustati. Ostalo je otvoreno sve, ništa nismo dogovorili.
treći sastanak koji treba da bude, u stvari drugi sastanak koji treba da bude, to je program. Ključno ono što sam govorio u kampanji čitao vrijeme, da ćemo ići s onima koji mogu ostvariti naš program u naredne 4 godine. Svi oni koji mogu pratiti program Tuzlanske alternative dobro su došli na razgovore, ali isto tako, kaže Alić, mora im biti jasno da s kim god Tuzlanska alternativa uđe u koaliciju, bit će pod navodnim znacima testiran i nakon 6 mjeseci radit će se izvještaj rada. Ako nema, nije ništa urađeno ili dio urađeno, mi automatski raskidamo taj ugovor sa onim kojim potpišemo. Ovo je nešto novo Na političkoj sceni Bosne i Hercegovine, pogotovo kad su u pitanju opštinska i gradska vijeća. Mi uvodimo nešto posebno, uvodimo posebno principe prvo, na osnovu čega će raditi i djelovati gradsko vijeće. To je ključno. A onda je program. Onda je program. Znači, nema pregovora ovdje nikakvi oko direktorskih mjesta, preduzeća ili bilo čega. To je isključeno u pregovorima. Ja o tome ne pregovaram ni s kim. Bilo kako bilo, političke stranke imaju pravo da razgovaraju čitav novembar. Naime, Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine konačne rezultate izbora potvrdit će 2. novembra. Nakon toga slijedi 30 dana pregovora jer je zadnji rok za formiranje gradskih općinskih vijeća 2. decembar 2016. godine. Za odgovor na pitanje ko je pozicija, a ko opozicija, još ćemo morati čekati, kao i na odgovor u kom smjeru će Tuzla ići u naredni 4 godine.